Na podršci i ovom uspjehu koji smo napravili, koalicija SBB i SDA sa ovim kandidatom za načelnika, ovi rezultati koje sada imamo, mi smo malo ranije objavili tu pobjedu, ali pokazuju da je procenat 75%. Možda ne znam sad koliko će se promijeniti do kraja, to bi značilo na ovu izlaznost blizu 15.000 glasova, ili oko 15.000 glasova. To je nevjerovatan rezultat i u stvari nevjerovatna briga i odgovornost za period koji je pred nama. Ovoliko povjerenje da se dobije i ovolika podrška sa cijelog terena bez izuzetka, u stvari će nama sutra, svima nama ovdje i u SDA-u i SBB-u donijeti jednu novu odgovornost da na najbolji način to opravdamo, da uvežemo, kako smo govorili, sve nivoje vlasti i da iskoristimo te kapacitete i sa viših nivoa vlasti, države, federacije, kantona, skupa s ovim ovdje što će se dešavati u narednom periodu, pa da i opravdamo povjerenje, ali to znači da građanima kaknja donesemo bolje dane u narednom periodu. Svjesni smo težine ovog posla, svjesni smo težine situacije koja jeste i u Bosni i Hercegovini i u Kaknju, i to nas treba u stvari mobilisati da još jače napadnemo, da još složnije napadnemo na ove sve probleme, jer vidimo da se samo zajednički i složno može izvući ova država i naš Kakanj, i sa vjerom da to zaista možemo i sa vjerom u uspjeh. Ja vam se još jednom zahvaljujem i radujem se zajedničkom radu u budućnosti.